A dok čekamo rezultate uspješne suradnje gospodarstvenika i poboljšanje stanja u Hrvatskoj, nastoji se uštedjeti svaka kuna. Zbog mahom nižih cijena, bilo da je riječ o prehrani, odjeći i obući, ali i gorivu, za mnoge je kupnja kod susjeda postala pravilo. Posjet Bosni i Hercegovini i susjednom Orašju stanovnici pograničnog područja, ali i cijele Vukovarsko-srijemske županije često planiraju četvrtkom kada je tamo tržni dan ili pak vikendom kada svi putevi vode prema popularnoj Arizoni. Čak i kada su duže kolone na granici, zaljubljenike u prekograničnu kupnju to ne brine. Nakon prelaska granice prvo odredište tržnica u Orašju, ili kako je česti putnici još nazivaju, koridor u Malom. A nama puno znači kuna po kuna, nakupi se. 4-5 artikala po 2 kune, to nam je 10 kuna. 10 kuna je nam 2 vekne kruha. Kupuje se mahom ciljano, pa tako i dolazi u kupnju na Orašku tržnicu. Pa svaka 3 mjeseca, pa ne puno. Koliko potrošite? Jedno 300 kuna, možda 200-300 kuna. Vidi 20 kuna. To sam kupio i sebi i ženi. Dobro kupcima, ali i prodavačima, koji potvrđuju da iz Hrvatske dolaze najveći potrošači. Pa oni kad dođu, oni i uzimaju. Uzimaju i naši, ali malo se više osjeti posao kad dođu iz Hrvatske. Najbolji kupci iz Hrvatske. Najbolji promet imamo od njih normalno. Kupnja se ne završava na tržnici, već nastavlja u trgovačkim centrima. Razlog ponovno isti, niže cijene. Recimo ako preko 100 maraka nešto uzmete, imate povrat poreza, znači to je opet negdje oko 17 maraka, 18. Nakon te uštede slijedi druga, vezana uz gorivo. Puno se vozim, bar jedan rezervoar mjesečno. Uštedi, sigurno. Isplati se, ja mislim, 30% otprilike. A isplati se jer cijena na jednoj od benzinskih postaja u Bosni i Hercegovini, Eurosupera 95, iznosi 6 kuna i 84 lipe, dok je litra eurodizela 6 kuna i 40 lipa. Niže cijene goriva u Bosni i Hercegovini posljedica su puno nižeg PDV-a i trošarina na goriva. Prema portalu cijene goriva, kada bi Hrvatska imala PDV i trošarine na gorivo kao BiH, cijena benzina iznosila bi oko 5 kuna i 30 lipa, a eurodizela oko 4 kuna i 60 lipa. No kako je to tek usporedba, Hrvati uz granicu i dalje će točiti gorivo kod susjeda. Ovo je uobičajena slika svakog četvrtka na ulazu u Republiku Hrvatsku. Negdje preko 1000 vozila se bilježi na ulasku i ako se to pomnoži sa brojem potrošenog novca u Bosni i Hercegovini, brojka sigurno nije zanemariva. 100 maraka, otprilike. 40 eura. Nisam puna, baš sam nešto što nisam mogla naći u Vinkovcima za sebe. 150 kuna. Pola rezervoara. 300 kuna, otprilike. Ušteda? Tank goriva, pola tanka goriva. Na cjelokupnu kupovinu. Kad se podvuče crta, isplati se. Jeftinije. A budući da hrvatski građani odavno žive prebirući kunu po kunu i na dug, primorani su ići kako bi preživjeli upravo tamo gdje im je povoljnije i jeftinije. Stoga nije čudo što su Slavonci okrenuti susjedima. Kupnju preko granice obavljaju svi, i oni plićeg, ali i oni dubljeg džepa. A zašto i ne bi? Računica je vrlo jasna. Ukoliko obavite kupnju veću od 100 konvertibilnih maraka, na raspolaganju vam je povrat PDV-a. Nadalje, cijena goriva u prosjeku je niža 2 kune. Cijene određenih prehrambenih proizvoda također su dosta niže, u prosjeku od 50 lipa do 2 kune. Treba